došli na potpisivanje ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz EU fondova u financijskom razdoblju 2014-2020. Riječ je o nabavi 29 autobusa za potrebe Zagrebačkog električnog tramvaja d.o.o. Posebno pozdravljam gospodina Olega Butkovića, ministra mora, prometa i infrastrukture, gospodina Milana Bandića, gradonačelnika grada Zagreba i njihove suradnike, gospodina Tomislava Petrica, ravnatelja Središnje agencije za financiranje i ugovaranje i gospođu Ljubu Žgelu, direktoricu ZET-a, koju bih zamolila da nam se na samom početku obrati. Izvolite. Dobro jutro, dobrodošli. Pozdravljam gradonačelnika grada Zagreba, gospodina ministra Olega Butkovića, gospodina Petrica, zamjenika ministra Butkovića, gospodina Bilavera. Evo, ovo je jedan jako lijepi događaj za grad Zagreb, za Zagrebački električni tramvaj. U već dijelu postupaka koje smo ostvarili putem financirani putem EU fondova, znači ovo je još jedna pomoć poticaj gradu Zagrebu za što kvalitetniji i bolji prijevoz. Znači, potpisujemo ugovor o financiranju nabave 29 autobusa. Vrijednost projekta je 43,8 milijuna kuna bez poreza na dodanu vrijednost. Svih 43,8 milijuna kuna financira 80% kohezijski fond i 15% proračun grada Zagreba. Naravno da za grad Zagreb i ZET je to izuzetno bitno, važno. Veliki projekt, autobusi su nam potrebni, autobusi će voziti samo na području grada Zagreba s obzirom na ugovor koji Zagrebački električni tramvaj ima sa gradom Zagrebom. Evo, ja bi svima se ovdje zahvalila i naravno da paralelno pripremamo još postupaka vezano za financiranje tramvajske infrastrukture i autobusne u gradu Zagrebu. I evo, dajem riječ ostalim mojim suradnicima. Gospođi Žgeli, ja sad bih zamolila gospodina Petrica, ravnatelja SAFO, da nam se obrati. Hvala lijepo, poštovani gradonačelniče, ministre, gospođo Žgela, dame i gospode, izuzetno mi je drago što vas mogu evo i pozdraviti u ime ministrice Gabrijele Žalac, koja nažalost danas nije mogla biti s nama. Pozdravim nas naravno u svoje ime i u ime svih djelatnika SAFO. Želim zahvaliti evo i gradu Zagrebu i Ministarstvu prometa na izrazito dobroj i partnerskoj suradnji. Ovo nam je drugi projekt. Vjerojatno ste svi u gradu primijetili autobuse sa oznakama strukturnih fondova. Da smo 2017. potpisali ugovor i nabavili autobuse, 15 autobusa već koji se voze u gradu Zagrebu. Ono što ja mogu reći je da, čitajući dokumentaciju, to smo vidjeli da se u gradu Zagrebu 12% samo građana vozi javnim prijevozom, te se nadam da će i ovaj projekt nabave 29 autobusa, vrijedan, kao što je direktorica rekla, 44 milijuna kuna, ali zapravo 55 milijuna koliko je ukupna vrijednost projekta, doprinijeti da se što više građana vozi autobusom i da zapravo kvaliteta života poraste. Ono što mi možemo reći da kao agencija ćemo sigurno i u ovom projektu pokazati našu profesionalnost i suradnju, brzo, ekspeditivno i nabaviti ove autobuse i realizirati sve druge projekte koje nam grad Zagreb prijavi, a Ministarstvo prometa objavi poziv. Evo, hvala lijepo i čestitam svima. Hvala gospodinu Petricu. Molim gospodina gradonačelnika da nam se vrati, samo ćemo premjestiti mikrofon. Ne treba, samo ćemo sve Petric za njim. Da budemo efikasni. Ja ću biti pokratno. Sve vam skupa lijepo pozdravljam, drago mi da smo zajedno. Posebno pozdravljam ministra sa suradnicima. Vidim da i ovdje nas je počastio i naš tu susjed preko, direktor HŽ infrastrukture Kršić, naš pa njega pozdravljamo, ja mislim da je red, su tu prvi susjedi, Petrica, Bilavera i gospodina Butkovića, ministra naše resorno. Kad se sinergija napravi zajedno, još gospođe Žalac nema, spomenuo je gospodin Petric, onda se dogodi ovo što se dogodi. I prije, u 17. i danas u 19. I nadam se u ovim projektima koje pripremamo ovih dana i usaglašavamo sa premijerom da se nađemo na zajedničkom sastanku vlada i gradska uprava. Projekt po kojem smo na Markinama sada prije ovdje razgovarali ja i ministar, a to je 60 godina tramvaja i tračička veza
naše zračne luke dr. Franjo Tuđman i centra grada. Hvala svima koji su sudjelovali u ovom projektu, posebno hvala ministru i ministrici Žalac na razumijevanju, jer peglamo i proračuni, pokušavamo sa svakom kunom što bolje gospodariti da bi nam ostalo za što manje dizanje cijena, a što redovitije isporuka javne usluge građana. Nadam se, kao što reče gospodin Petrić i Tiđu, da ako dignemo makar 2-3% sa novim autobusima i novim tramvajima, stimulirati javni prevoz, mi ćemo biti zadovoljni. Hvala još jednom svima što ste došli, posebno hvala ministru Vukoviću na radu. Hvala. Hvala našem gradonačelniku, sad bih zamolila. Ajde, ja ću samo ovdje da. Sad je bio sredi. Evo, da. Evo, dobro jutro svima. Posebno pozdravljam gradonačelnika Zagreba, gospodina Bandića, naravno gospodina Petrica, gospođu direktoricu Zeta i naravno sve prisutne, posebno vas medije. Evo, izražavam zadovoljstvo što evo jutros potpisujemo ovdje još jedan hvalevrijedan projekt nabavke novih autobusa za zagrebački Zet. Mi smo inače pokrenuli taj jedan program ukupne vrijednosti 314 milijuna kuna za 9 hrvatskih gradova, znači negdje s ovim današnjim potpisivanjem završavamo taj program, ovo je zadnje potpisivanje. Dodijelili smo ukupno 314 milijuna kuna za 9 hrvatskih gradova i to je negdje točno 187 nova autobusa. Od toga Zagreb u 2017. potpisano je za 15 i ovih danas 29, znači ukupno 44 nova autobusa za gradski prijevoz. Što financiramo iz bespovratnim sredstvima 85% iz operativnog programa konkurentnosti i kohezije. Ponavljam, zaista to je jedan hvalevrijedan projekt. Svi hrvatski gradovi, uključujući i Zagreb, su prezadovoljni da se po prvi puta financira iz europskih sredstava i na taj način pomaže nabavka gradskih autobusa za gradski prijevoz, koji će sigurno stimulirati, kao što je rekao gradonačelnik, i naravno olakšati našim građanima da koriste gradski prijevoz, a s druge strane da smanjujemo gužve i pritisak na sam centar grada, kako u Zagrebu, tako i u drugim hrvatskim gradovima. Mi smo s ovim današnjim potpisivanjem došli na oko 80% ugovorenih sredstava u prometu iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, k tome kad dodamo i onaj CEF, koji nam je još jedan instrument, odnosno fond koji koristimo za financiranje prometnih projekata, uključujući sav investicijski ciklus, danas u prometnu infrastrukturu, što u velike infrastrukturne projekte, što u nabavku autobusa, gradnju luka itd. Pokrenuli smo investicijski ciklus ukupne vrijednosti negdje oko 20 milijardi kuna. To je dobro za hrvatsko gospodarstvo. Kao što je rekao i gradonačelnik, razgovaramo i o drugim važnim gradskim projektima ovdje u Zagrebu. Suradnja je jako dobra sa gradom Zagrebom, sa SAFU-om i mislim da u jednoj sinergiji, u jednoj dobroj zajedničkoj suradnji možemo povući sredstva iz fondova, a time povećati našu apsorpciju, pokrenuti investicijski ciklus, gospodarski rast, a to i jest cilj korištenja europskih sredstava i europskih fondova. Evo, hvala svima na suradnji i veselim se i evo sutrašnjem potpisivanju. Imamo sutra potpisivanje za rješavanje crnih točaka na području Republike Hrvatske u cestovnu infrastrukturu, tako da evo svaki tjedan je neko potpisivanje, evo tome se radujem, naravno i provedi svih tih projekata. Hvala vam. Hvala gospodinu ministru. Slijedi potpisivanje ugovora, potpisuju ga ministar, ravnatelj SAFU-a i direktorica Z. Se vidi. Pa da, da ne bude. Evo. Malo ću mi razmatnuti ono, što da ih nije. A i svak ne pusme svoje mikro. Svako izabere. Svako pomoć. Možemo. Kako ne? Kako se sinhronizirajmo? Da, jesmo sve. Ne, on još ima ovaj.
Imaš ovo. Evo, jedan osnovna mama, jedan ministar, jedan na tebi. Evo ga. Druga me je daj ruku. Evo, pogledaj. Hvala lijepo.